Dobar vam dan, jedan vrući, gotovo ljetni pozdrav s Vinkovačke televizije. Došlo je vrijeme za posljednji ovo tjedni tu oko nas. A kao po običaju tu oko nas pregršt događaja, naravno zanimljivih. Stoga svakako i ovoga četvrtka ostanite s nama sve do 16 sati i 50 minuta. Idemo svi skupa pogledati sve ono što nas čeka u ovoj emisiji. U Štitaru održana manifestacija Odavno smo graničari stari. Cilj ove manifestacije je očuvanje kulturne baštine, tradicijskog ruha i običaja vezanih uz graničarsku tradiciju. Županjsko ljeto otpočelo i ove godine danom gradskih udruga, a detaljan pregled programa donosimo u emisiji. O gastronomiji i turizmu Slavonije i Baranje imalo se prilike čuti u sklopu projekta Okusi Panonije, organiziranom u Tikvešu, srcu Kopačkog rita. Za sve je zaslužna Osječka privatna gimnazija Gaudamus. U društvu s knjigom razgovaramo s autoricom zbirke pjesama Ružom Vranić iz Ivankova, koja je svoje pjesme objedinila nazivom Ruža. O čemu je pisala te otkud ljubav prema peru i papiru, doznaćete ako ostanete s nama. Predstavljena knjiga Starojankovačka nogometna desetljeća. Kako se njeguje suradnja i prijateljstvo dokazuje Dom učenika Vukovar i Vukovarske Iskrice. I ove godine u Hrvatskom domu održali su zanimljiv program povodom uspješnog godišnjeg rada doma. Budite s nama! A po običaju o svemu više nakon vijesti Vinkovačke televizije. Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Vlada je donijela odluku da se primjena zakona o stečaju prolongira s 1. srpnja na 1. rujna. Takva odluka dolazi neposredno nakon što je Imunološki zavod jutros poslao otvoreno pismo premijeru Zoranu Milanoviću. Od vlade su zatražili da žurno riješi njihov problem, no čini se da je taj problem sada samo prolongiran. Upozorili su da odlaze u stečaj ako im se do 1. srpnja ne isplate plaće. Hrvatska poljoprivredna agencija u suradnji sa Središnjim savezom udruga uzgajivača svinja Hrvatske u Vinkovcima je organizirala 11. savjetovanje uzgajivača svinja u Republici Hrvatskoj. Dobra posjećenost savjetovanja kroz proteklih 10 godina potvrđuje potrebu uzgajivača za stjecanjem novih saznanja i upućenosti o promjene zakonske legislative. Na ovogodišnjem savjetovanju govorilo se o problemima u reprodukciji, o upravljanju svinjogojskim farmama koje proizvode prasa, do hranidbi svinja, o kakvoći svinskih trupova i mesa za preradu u tradicionalne proizvode, ali i o rezultatima i trendovima svinjogojske proizvodnje u Republici Hrvatskoj za proteklu godinu. Uspoređujući 2014. godinu s prethodnom 2013. broj krmača smanjen je za 7000. Podaci ne čude, jer su vapa iz terena već dugo prilično glasni. I treba hitno nešto činiti, jer mi imamo za potrebe Hrvatske 30 do 40% dostatnosti proizvodnje. Ovo je nacionalna sramota da ne možemo nahraniti svoj narod sa svinjetinom koja je tradicionalna hrana u Republici Hrvatskoj. Uglavnom, tržište prodaja ne funkcionira. 21 sitnica koju bih volio da mi je netko objasnio kad sam krenuo u biznis, naziv je seminara koji je organizaciji Vukovarske razvojne agencije VURA u Vukovaru održao mladi predavač Gordan Horbec. Riječ je o savjetima osobama koje se planiraju uključiti u poduzetništvo, a koji u mnogome mogu olakšati taj proces. To su stvari koje sam ja stekao kroz dugogodišnje iskustvo. Mislim, većinom se to odnosi za osobe koje žele otvoriti svoju tvrtku, DO, jer ljudi kad kreću u biznis misle, na primjer, ne znam, ja znam peć kolače, idem otvoriti slastičarnicu. Ravnatelji i predstavnici nadbiskupijskih Karitasa Republike Hrvatske održali su dvodnevni studijski posjet prošle godine poplavljenim mjestima na području Požeške i Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Monsignor Josip Mrzljak, predsjednik Hrvatskog Karitasa u Gunji, je predvodio svetu misu, a delegacija je obilazak završila posjetom Vrhbosanskoj nadbiskupiji u Bosni i Hercegovini. Vrijeme. Pretežno sunčano i uglavnom vruće. Poslije podne ponegdje mala i umjerena naoblaka, a mjestimice može biti pljuskova praćenih grmljavinom, ponajprije u Istri, Gorskom kotaru te na krajnjem istoku. Najniža temperatura od 14 do 19. Najviša dnevna većinom između 28 i 33 stupnja Celzijeva. Toliko u vijestima. Ustanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja.
I evo nas ponovno natrag, dragi gledatelji, u studiju tu oko nas. Općina Štitar, lokalna akcijska grupa Šumanovci i kulturno-umjetničko društvo Josip Kozarac i ove su godine u Štitaru organizirali već tradicionalnu kulturnu priredbu Odavno smo graničari stari, kojom žele očuvati kulturnu baštinu, tradicijsko ruho, običaje i sve ostalo vezano uz graničarsku tradiciju kojom se Štitar uistinu i s punim pravom može ponositi. Odavno smo graničari stari, priredba je koja već gotovo čitavo desetljeće zapravo priča priču o načinu života na negdašnjoj, a zapravo i sadašnjoj granici Lijepe naše. O životu naših ljudi na toj granici vojnoj krajini bivšoj u carstvu Austro-Ugarskom, gdje pričamo kako je naš mali čovjek sa tim problema se nosio, gajao svoju kulturu, gajao svoju vjeru i želju za budućnost i da očuva to što je naše. Ovo je deveto izdanje Štitarske priredbe. Kontinuitet je prekinula tek prošlogodišnja poplava nakon koje članovi kulturno-umjetničkog društva Graničari iz Gunje do ove prigode nisu nastupali. Hvala dragom Bogu, uspjeli smo se ponovo okupiti, trebala nas skoro godina dana, jedno smo uspjeli skupiti nošnje, ali hvala dragom Bogu, uspjeli smo. Pokušat ćemo da dademo najbolje od sebe. Osim graničara iz Gunje, štitarski događaj svojim su dolaskom uveličali i gosti iz Gradišta te Novog Grada. Pokazat ćemo pjesme i kola našega Posavine, naše Brodske Posavine. Naše mjesto Novi Grad je otprilike negdje na potezu između Slavonskog Šamca i Slavonskog Broda. Isto kao i Štitar ovdje točno uz rijeku Savu. Evo baš ovdje gledam nasip, evo tako smo mi blizu rijeke Save. Došli smo sa pjevačkom skupinom, evo svi smo mladi. Nema nas baš puno, ali eto, okupili smo se i tako, održavamo već tradiciju dugo. Naš kut traje, djeluje od 1923. godine. Ljudi ovoga kraja stoljećima žive uz pjesmu i u skladnom suživotu s konjima. Dobri konji, fino ste opremljeni? Da, pa moramo, šta ćemo. Što se na sebi imate? Pa evo, imamo hlače, rajtozne, čižme, jahače, kamizol, rubinu, kapu. I pušku na bijaču. Pušku, da. A požeški mužari bili su naoružani malo većim kalibrom, odjeveni u odore koje datiraju još iz 14. stoljeća. I u biti to je preteča Hrvatske vojske i policije. U sastavu smo povijesni postrojbi Hrvatske vojske. Evo, redovno dolazimo ovdje u Štitar, uvijek se veselimo ovdje dolasku. Uglavnom, kultura slavonskoga kraja njeguje se i brižno čuva. Kulturni događaji poput ovog štitarskog zato i jesu dragocjeni i treba ih podržati. Apsolutno, mi kao županija podupiremo ovakve manifestacije u općinama kao što je Štitar, znači jednoj maloj, uspješnoj, dobroj općini, i naravno i sam rad općine Štitar i naravno ovakva manifestacija je jedan od dokaza da male općine mogu biti kvalitetne, dobre i uspješne. U okviru Štitarske priredbe, kvalitetne, dobre i uspješne, upriličen je i sajam ručnih radinosti i tradicijskih obrta. Odziv izlagača i posjetitelja zadovoljavajući. Da su malo kupovne moći bolje, možda bi to i bolje išlo što se tiče same kupovine i prodaje, ali evo, prilagođavaju se i proizvođači njima i posjetitelji, tako da se, kao što je kod nas običaj, uspijemo sve dogovoriti, pa su zadovoljne obadje strane. To je važno, ali još je važnije kulturu i običaje ovoga kraja otrgnuti od zaborava. I nadalje ostajemo u graničarskom duhu. Župance očekuje još jedno župansko ljeto 2015. godine. Ljeto u Županji ove godine otpočelo je danom gradskih udruga, a detaljan pregled donosimo u narednim minutama. Ja u studiju Vinkovačke televizije pozdravljam moje prve današnje goste, a to su gospodin Zvonimir Stjepanović, organizacijski odbor županskog ljeta. Dobar dan. Dobar dan. I naravno pozdravljam gospođu Sanju Juzbašić, također organizacijski odbor županskog ljeta 2015. godine. Dobar dan. Dobar dan. Janja Juzbašić. Janja. O, ja se ispričavam. Evo, što nam slovo jedno napravi. Dobro. Za sami početak, evo, hvala što ste pronašli vremena i došli kod nas, evo, u Vinkovce, na Vinkovačku televiziju.
Stiže nam ljeto, ali stiže i evo županjsko ljeto 2015. godine. Pa uvijek se lijepo osjeća u Vinkovačkoj televiziji. Mi u Županji smatramo da to je i naša televizija, županijska televizija, i mislim da je to tako. A imam informacije da se gleda na šire, pa mi je drago se skupa. I pozdravljam sve one koje nas poznaju, županjice, i sve nas koji radimo u kulturi u županjskom ljetu posebice. Pa evo, dva mjeseca županjsko ljeto traje, od 4. lipnja do 5. kolovoza, dva mjeseca, 22 dana. I kad to ovako gledamo sa strane, to je svaka tri dana, neko događanje postoji u Županji. U ovim uvjetima života i rada, mislim da je to jako dobro. I mi smo u Županji ponosni na to i možemo reći da osim kulturnih, zabavnih, sportskih manifestacija, bit će još nekih sadržaja koje će, mislim, svaki uzrast u Županji naći sebe. Od 7 do, što kaže se, do 77 godina. I evo, već sutra počinje treći događaj, znači Čarole imitacije poznatog komičara Denisa Bašića, i do 5. kolovoza, kada ćemo biti ponosno proslaviti Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, koje ćemo organizirati na gradskom izletištu Poloj. Naravno, i ove godine pregrš događanja, u dva mjeseca treba sve to, svi ti silni događaj stati, ali nekako kad bi se vratili u prošlost, početak obilježavanja zapravo tog županjskog ljeta, kada se evo uvelo to nekako da se Župancima nekako ljeto uljepša i svima onima, naravno, koji evo ne mogu si priuštiti odlazak na more. Ja sam rođen Županjac i kod djeca sam pratio sve događaje i volio sam, tad nije bilo to kod ni televizije, interneta, ne pričam, pa onda smo mi koji smo volili taj društveni život i pratili ga. Jel? Tako da ja znam, u Županji je bilo mali nogomet i više je taj sportski dio bio i zabavni. To i tamo neka grupa je bila. Međutim, kažem, s vremenom se to potvrdilo, ojačalo to organizacijski odbor da bi u Hrvatskoj državi mi to ujedinili, sve te elemente, i dodali jedan štih i organizacijski odbor, sveli po jednu manifestaciju, tako da ujedinili smo sve te potencijale. Šteta je, mi smo mali gradičak sa 12.000 stanovnika, ali imamo toga dosta, pogotovo toga ljudskog dijela, i onda taj dio i kadrovski i tehnički, kad ujedinimo, onda smo u stanju ovako nešto proizvesti, ili to gledajući samo u materijalnom dijelu ne bismo mogli tako da ujedinimo te snage. Naravno, kada govorimo, treba to i organizirati. Tko je evo zaslužan za taj organizacijski dio? Komisija za kulturu u Županji to organizira već 7-8 godina sad ovog mandata, jel, vlasti, a i prije tako bilo. To ne znači da to mora biti. U drugim gradovima turistička zajednica je nosite neki, tako da i ovdje uključena turistička zajednica, ali evo, Komisija za djelatnost područja kulture više radi, tako da evo i Janja i ja smo članovi te komisije. I sa više, kažem, manje sastančimo, više se dogovaramo, komuniciramo, i evo, pred svaki događaj uvijek dođemo, ima zadužene osobe za pojedino događanje, tako da rasporedimo i snage i vrijeme, jer dva mjeseca puno, uistinu nećemo ni fizički biti ovdje, neki možda u Županji, jel? I tako da moramo se ispomagati, i to nekako, evo samo kažem, vanjski kiše u nas mogu omest, kao prošle godine je baš taka je bila kišna godina, pa je neki događaj koji su za vani predviđeni nisu održani, ali uvijek nađemo i pokušavamo našu dvoranu Kino Mladost zamjensku napraviti, pogotovo za ovaj kazališne predstave. U godini imamo 4 kazališne predstave, tako da šteta je već kad tako organiziramo da ostane prazno taj događaj, tako da gledajući kako drugi gradovi rade, imamo ljetnu kazališnu pozornicu, je već sutra hoće to tako biti, a ako eventualno bude kiša, onda ćemo u dvorani, kažem, taj sadržaj ispuniti. Naravno, i sporta, i kultura, i tradicije, i ništa bez konja. Gospođo Janjo, neće ovoga puta se zabuniti. Naravno, pa evo, dakle, konjanici neizbježni. Pa evo, meni jako drago što mi kao zavičani muzej Stjepan Gruber, dakle, imamo izuzetno dobru suradnju sa našim konjogojcima, isto tako sa konjogojskom udrugom Stari graničari i hrvatskom povijesnom, dakle, postrojbom Serežani, koju smo evo na određeni način malo inicirali, dakle, to njihovo osnivanje, udruživanje u inače Savez hrvatske povijesne postrojbi. I evo, već nekoliko, odnosno 10. na redu, jubilarna ove godine, imamo, dakle, obljetnicu manifestacije kod konjarskih vatri. A to je ovako nešto slično kao što je u Štitaru, ali nekako imamo još nekakve možda malo efektivne nekakve, ali, zanimljive događanja. To je, dakle, taj jedan povijesni, zapravo rekonstrukcija jednog povijesnog događaja. To je dizanje uobičajeno zapravo u Vojnoj krajini, dizanje uzbune. Kada bi se, dakle, osjetilo da nekakve kretanja sa neprijateljske strane, dakle, dolaze prema ovom našem, dakle, dijelu Cvelferije, odnosno dijelu Elferije, i naravno to je taj dio Vojne krajine, onda bi se, dakle, na više načina uzbunjivalo. Od zvonjave zvona crkvenih u nekim kapelicama koje su imale zvono,
do, ne znam, paljenja tih mašala, odnosno to su vituljače, visoke motke koje su bile priomotane slamom. Dakle, to je već sve bilo ono, uvijek u vrijeme vojne krajine ste imali toliko čitavi niz tih vituljača uz taj rubni pojas, granični pojas, pripremljeno. Dakle, kada bi se zapalile, odmah se morala taj vojska, policija ponovno ih dakle, uspostaviti, vratiti u prvobitno stanje. Isto tako, ne znam, bilo je pucnjave, bilo je, i to je bio znak da zapravo ne samo da se vojska službena, dakle koja je bila unutar granića, zapravo serežani, policija i sve druge postrojbe, dijelovi pješadije, dakle konjanika, isto tako se podizala i dakle ljudi koji su graničari, obični dakle, stanovnici toga područja, članovi zadruga, dakle imali su obvezu da odmah stupe i dakle da odlaze ubraniti taj dio granice. Isto tako u tome dijelimo dakle, te konjarske vatre, jer proljeće jedno vrijeme kada već ponestaje hrane, malo žita, malo ječma, jel, za zobi, za konje. Tako da, evo, to onda smo oni većinom iz koji imao više, dakle, veliki broj konja od 10, pa ne znam, pari, pa ne znam, do ne znam, može i više, jel, u jednoj zadruzi. Oni su njih u proljeće, kad je bilo ovako sočne i lijepe trave, dakle, i cijelo ljeto zapravo vodili na pašu. To je uglavnom bilo nekakav taj isto granični pojas, jel, gdje je bilo dosta tako toga da tih travnatih dijelova. Pa evo, to smo zapravo spojili smo jedan tradicijski običaj radni, jel, gdje se onda okupljaju ti konjari, gdje malo imaju priče, pa čak i nekakve legende se prepričavaju i naravno ovaj povijesni dio uzbunjivanja. Evo, to je dakle nekakva manifestacija koja je nekakva centralna, dakle taj 10. po redu, ali mi smo evo naravno okupili oko toga i konjični, dakle pokrenuti konjički maraton. Dakle, koji opet je opet specifičan zbog toga što budimo sjećanja na naše konjogojce koji su evo poginuli prije nekoliko godina. Dakle, imamo misu za taj dio dakle, rada i poboljšanja same udruge. Isto tako, naravno, da ćemo imati evo, jedno krasno predavanje. U tom razdoblju će i Konjogojska udruga održati svoju godišnju skupštinu. Imamo dakle, jednu vezu, odnosno jedno gostovanje predavačice sa Hrvatskom instituta za povijest, naše županjke, porijeklom zapravo i županje. Tako da, evo, dosta ima tih događanja. A isto tako, ove godine treba reći da ćemo malo uz ovaj dakle, taj scenski dio, tako da kažem, jel, imati jednu lijepu povorku mimohod, dakle, ulicama Županje da bi malo probudili Županjce u tom ljetu, onako, nakon tih popodnevnih vrelih dana, jel, odnosno vrelih sati, da malo izađu van, da se malo, da vide. Zapravo imamo do sada prijavljenih negdje oko 10 hrvatskih povijesnih postrojbi. Mislim da ćemo, isto zgodno je vidjeti, dakle, i ove goste iz Požeške, tu dakle njihovu Požešku stražu. Nama su se najavili čak iz Bakra, najavili su se Senjski uskoci. Tako da ćemo malo vidjeti njihove odore, te povijesne i mislim da će biti zanimljivo. Naravno, ratovalo se, branilo se, ali je nekako, bili smo i gladni, što kažu. Kruh naš svagdašnji i ove godine, naravno, unutar županjskog ljeta. To ne smijemo nikako zaboraviti, žetva i vršitba u prošlosti. Koja je, koliko ja znam, u Hrvatskoj državi najjača u tom dijelu. Znači, moram reći da su naši Vojvođani i Dužjanci imaju, oni to imaju preko 100 godina, ali evo, naša turistička zajednica je odvažila se i to radi sada i to je dobro i ta manifestacija je prepoznata, a dajemo počast tradiciji i sve ono i našim pređima koji se mučili, oznojili se, borili se za kruh svadašnji i opet su evo, živjeli ponosno i pošteno i uvijek su imali vremena, želje da život nastave, jel? I da žive ga po noći. Tako da puno poruka isijava iz te manifestacije. Tako da osim te manifestacije moram reći da imamo jednu, znači, predstavljanje knjige Božice Zoko, jel? Između ostaloga i taj književni dio zastupljen, jel? Da, tako da će to biti dosta dobra. Izložbe dvije kolonije, jel? Kolonije. Nismo spomenuli, ali drago mi je da i ova, kod Konjanskih vatri, manifestacija isto iz baštine, iz književne baštine, jer znamo 1906. Ivan Kozarac je napisao Kod Konjanskih vatara, a naš Igla Leši Bartol Bošnjačanin, Županjac, jel? 1987. Kod Konjanskih vatri. Tako da mi nastavljamo ono što su stari zapisali, a šta ćemo mi umnažati one vrijednosti nego ove graničarske. Mi smo živjeli u povijesti, živjeli u ovom dijelu vojnome, za razliku od
ovoga Vukovara, naše gdje je grof Elc imao jedan gospodski život, a ovdje uvijek naš graničar je bio i vojnik, bio i ratar. Tako da mi tomu moramo, tako kako je povijesti bilo 300 godina, moramo samo naći oblike kako to umnažati te vrijednosti, a oni postoje. Evo, to su neki elementi koje smo sad i naveli. I dramske predstave smo evo možda zaboravili. Dakle, to je jedna isto dramska predstava koju smo evocirali, dakle, uspomene na taj dio Vojne krajine i dakle već kraja nekakvog konca toga Osmanskog carstva i utjecaja dakle na našu Slavoniju i na život ovdje koju je organizirao odnosno pripremio Mrak teatar iz Županje. Zove se Marika, to je upravo dakle od autora Ilija Lešića Bartolovog, tako da imamo dakle postavljanje i spomen ploče na njegovoj kući. Evo, različitih događanja. Za svakoga ponešto, naravno, kompletan program s koncertima. Koja će isto pokazati pečenje kruha, znači od tijesta, svi oni, sve što se može od tijesta napraviti, a za mlade smo opet, ajde recimo svojim snagama, grupa Galdarija je obnovila sad svoj život umjetnički, iako Mario Vestić piše za opću opasnost, sad on pjeva u Galdariji, tu imamo Daniel Pešića i tako dalje, vidim sad u hitovima, su već postali biti. Patrija će kao tamburaški orkestrat svoj dio posla, čak kod Konjanskih vatri, ali ćemo ove godine uspjeti dovesti grupu Vulkan, rock grupu Vulkan, prije dvije godine ona je osnovan, međutim autori su poznati već, izvođači vokali, kao što je Čehić, Viši divlji Jagoda, pa iz Prijedog kazališta i drugi način, tako da svi koji su gledali kažu da su jako dobri, tako da naveo sam sad grupe, a te njihove pjesme koje su te grupe svirali, to su jako dobre. Tako da uspjet ćemo i taj dio, znači zabavni dio, plus ta subota nije uvijek na polovima zabavni sportski život, data mogućnost još organizacije razno razne turnira u odbojci, na pjesku, znači i na nogom i tako dalje. Tako da dva mjeseca dali smo osnovne stvari, a još mogućnosti da doradimo i uvijepšamo bogatim još ovaj program. Upravo to. Župansko ljeto 2015. godine od 4. lipnja do 5. kolovoza, evo puna dva mjeseca imamo pregrš događanja. Nadamo se evo da ćete nekako uveseliti Županci, da će ipak Županci izaći na ulicu popratiti sva događanja i vama puno hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu, da. O gastronomiji i turizmu Slavonije i Baranje imalo se prilike čuti u sklopu projekta Okusi Panonije organiziranom u Tikvešu, srcu Kopačkog rita. Za sve je bila zaslužna Osječka privatna gimnazija Gaudeamus. Dobar dan, što imate u ponudi? U ponudi imamo proizvode iz sustava OPG Milan Šarić. Tu imamo u ponudi rakije. Evo, samo malo ću pomaknuti ako želite vidjeti naše proizvode. Tu smo znači došli to predstaviti. Imamo i u ponudi predmete za degustaciju i ako želite u slučaju degustirati možete naravno. Upravo ovako bilo je u srcu Kopačkog rita, zelenoj oazi Tikveš. Riječ je o sajmu gastro i turističkih usluga u organizaciji privatne osječke gimnazije Gaudeamus, a gdje su predstavljeni tradicionalni slavonski proizvodi. Sve u okviru projekta Okusi Panonije financiranog iz Europske unije kroz IPA prekogranični program Mađarska-Hrvatska započetog u kolovozu prošle godine. Naša povijest je izuzetno bogata. I nema osvajača koji nije boravio na ovim područjima i svi ti osvajači kako u kulturi ostavili su svoje tragove i kulinarstvo. I ovaj projekat upravo ima za glavni cilj da tu bogatu tradiciju, znači sve te tragove najboljeg od najboljeg i kuhinja tih osvajača i onoga što su oni ostavili ovdje prikažemo u jednom vremenskom nizu jela koji ćemo turistima moći ponuditi na više destinacija na jednom mjestu, a onda nakon toga će oni moći odabrati gdje će ovim pojedinim restoranima koji nemaju tu širinu moći još dodatno utvrditi gradivo iz onih dijelova toga niza koji će im se najviše svidjeti. Najreprezentativniji panonski stol, a na njemu obilje slavonske i baranske hrane, čiji je slijed ispričan kroz povijest. Priča počinje sa rakijom, popije se rakija, onda se krene. Kobasica, kulen, sirevi razni, mi ovdje recimo smo posebno obratili pozornost na podljevani sir vukovarski, to je sir dunavskog slijeva. Ima ga ovdje kod nas u Vukovaru, malo tamo nešto u Bačkoj, Vinkovcima i nema ga više nigdje. Ja njega često kad ga opisujem, turisti me pitaju kakav je to podljevani sir. Ja njima kažem, to je otprilike kao talijanska mozzarella, samo što za razliku od talijanske mozzarelle ima i okus i miris.
Idemo znači dalje. Kad smo pojeli to predjelo, podružili se, popili tu rakiju, dolazi juha, lijepa, topla, sa domaćim tijestom koje su naše žene tu izmjesile. Onda, ali ta juha nije rađena, rađena je u stvari od kvalitetnih namirnica i kvalitetnih sastojaka, pa onda iz te juhe posle imamo kuhano meso, povrće kuhano, pa smo onda usput napravili sosove razne da nam to sve ne bi bilo previše suho, pa posle toga krenemo znači preko austrijske priče gdje smo od Bečana uzeli tu bečku, taj pohanac, pa mi možemo peći i svinjetinu i junetinu, imamo i pohanu piletinu. Posle toga spuštamo se dalje kako ručak teče ta priča, pa pričamo priču od istoka, imali smo tu, bili smo, naši krajevi su bili po Turcima, oni smo si uzeli ti sarmica koje nas posjete i oni su tu bili, ovo su nam ostavili. Onda dalje nastavljamo preko salatica da bi na kraju priče završili priču s ovim našim savijačama od oraha, od maka, od svega što imamo, mi sve pretočimo u slasticu. To bi bilo to. Na domaćem nitko nije mogao ostati ravnodušan. I što kaže vaše Nepce? Odlično je, hrana je odlična, vrhunska. A ja bi vrila. Baranjska vina. Baranja se najviše ponosi sa graševinom. Graševina ima 70% u asortimentu. Ona je danas tražena ne samo tu, nego i van. Baranjska planina daje stvarno od Belog Manastira do Batine, to su jugozapadni dijelovi padine Baranjskog lesa, odnosno sivog tlo na lesu. Prema tome, to su izvrsna vina, to je genetski, a postoji i klima i tlo daje jednu aromu, jednu uzvišenost u tom uživanju u toj čaši Baranjskog vina. A uzvišen je bio i čobanac i grah. Recept za grah: dobra slanina, dobra kobasica, luk, paprika, bunarska voda. To je to. Da bi se sajmovalo, kuhalo i predstavljalo, pomogla je Europska unija, koja je projekt vrijednosti 3,5 milijuna kuna financirala s 85% vrijednosti projekta, koji će rezultirati uspostavom prekogranične 100 km duge gastronomske rute, a koja će uključiti 200 zanimljivih odredišta od Pećuha do Osijeka, kao i male poduzetnike koji na toj gastroruti nude usluge hrane i smještaja. I djeca su bila uključena u cijelu ovu priču, i to na način prikazivanja što su sve naučila kroz integriranu radionicu koju im gimnazija Gaudeamus nudi već punih 15 godina. Djeca kroz igru u gimnaziji Gaudeamus, znači, uče riječi engleskog jezika, ali sve što je vezano za projekt, oni će na kraju što nauče te riječi prikazati na svom jednom jednostavnom plakatiću. Onda ćemo i samo kasnije naučiti to što su prikazali kroz igru, kako će kad dođu ovi obrasci iz Europske unije ubaciti to u formulare koji su potrebni i kako će oni biti jednostavno sposobni da ono što su se igrali sutra pretoče u jednu lijepu poslovnu aktivnost u kojoj će uživati. 10 minuta. U našem imaginarnom cvjetnom studiju pozdravljam moje sljedeće gošće. One su naravno pristigle iz Ivankova, a sve poradi zbirke pjesama naziva Ruža, autorice Ruže Vranić, koja je svjetlo dana ugledala prije nekoliko dana. Naravno, pod tim ne mislimo da je autorica svjetlo dana ugledala prije nekoliko dana, već zbirka pjesama imena Ruža. Gošće, dobar dan. Sa mnom u studiju su autorica Ruža Vranić i naravno korektor ili korektorica knjige i velika moralna podrška, gospođa Jasna Puljić. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Smo dobro? Odlično. Kako Super. Smo nakon što smo izdali knjigu? Mirno i opušteno. Mirno i opušteno. Mirno i opušteno. Moramo naravno naglasiti za sve vas, dragi naši gledatelji, da su naši brojevi telefona 032-492-865 i 032-492-866 otvoreni za vaše pozive, jer u ovome gostovanju, u ovome bloku emisije, dijelimo tri zbirke pjesama. Evo, autorica je odlučila upravo za vas podijeliti tri zbirke, tako da kažu tko jači, taj kvači. Idemo mi nekako se vratiti, autorice, na sami početak. Ono što mene, ali vjerujem i sve gledatelje, zanima: otkud pero, otkud papir, otkud ta ljubav prema pisanju? Pero od malena. Uh-huh. Pero uvijek u džepu i kad nešto padne na pamet, zapiše se i tako. Nije išlo ciljano, nije mi to bila namjera, nego to se tako to skupilo.
malo je to više nego što, što možda treba, i onda uz neke dobre ljude koji su me pogurali, u stvari su željeli više oni nego ja, što sam mislila da je to nemoguće za mene. Mm-hmm. Međutim, eto, to je tako nekako lijepo i spontano, ugledala svjetlo dana, tako da sam, sad sam tek zadovoljna kad je to sve prošlo, kad je promocija prošla, tek sad vidim da to u stvari je nešto lijepo. A ja sretna, zato što imam to jednu uspomenu za moju djecu, mm-hmm. za moju unučad, za moje prijateljice, prijatelje, jer tako i dijelimo knjige, onaj ko ovaj ne zna šta će izvati ako ne zna šta je unutra. Mm-hmm. Naravno, mi ćemo pojasniti evo, tijekom razgovora što se to nalazi unutra. Nekako ste iz te ladice izvukli sve te papire na koje ste evo pisali, zabilježili i nekako ste htjeli ukoričiti. Naravno, uspjeli ste u tome. Što nas to sve očekuje u zbirci pjesama u kojoj ima 150 i... Tako je, oko 160 stranica. Da, pa ima 4 teme. To su one koje inače, to možda bi prepustila mojoj korektorici, ona je bila baš ono zdušna uz mene, oštra, ali ovaj, vjerujem njoj i sve što je mi rekla, poslušala sam je i urodilo je plodom. Pa evo, prepuštam njoj na kako su podijeljene, tako da gledalci znaju u čemu se radi. Možda i ne žele tu knjigu, tako. Zapravo, evo, ja sam baš na promociji rekla nekoliko riječi o Ruži. I rekla sam da mi je uzor u njezinim životnim vrijednostima. Upravo te njezine životne vrijednosti se na neki način zrcale u ovoj zbirci, mm-hmm. jer ih podijelila na duhovne pjesme, na obiteljske, prijateljske i na neki način je pisala o zreloj dobi, odnosno prolaznosti. Mm-hmm. To su zapravo njezine vrijednosti. Njezina najveća vrijednost je vjera i zato upravo najveći dio ovih pjesama su duhovne pjesme. Mm-hmm. Tako da neki koji su čitali kažu da mogu na neki način to biti i molitve. Mm-hmm. Kako je njoj obitelj isto jako, jako važna, ima dosta obiteljskih pjesama koje su posvećene njezinoj djeci i njezinim unucima. A prijateljstvo je kod Ruže isto jedna velika vrijednost i upravo promocija koja je bila zaista puna njezinih prijatelja svjedoči koliko ona ulaže u prijateljstvo, koliko gradi odnose s ljudima, daje svoj trud i vrijeme za prijatelje. I evo, nekim prijateljima je posvetila ove pjesme. Neki odlično. Su tu, neki su daleko, pa će čitati. Kao što ćemo mi nekim gledateljima podijeliti jednu zbirku pjesama. Halo, dobar dan, čujemo li se? Halo, dobar dan. Dobar dan. Evo, gledam vašu emisiju i mm-hmm. zainteresiran sam za knjigu. Odlično. Možete slobodno evo svoje podatke ostaviti našoj režiji. A ako ste kojim slučajem u blizini Vinkovaca, svakako možete doći na Vinkovačku televiziju po knjigu. Poslaćite mi, evo, zovem iz Iloka. Dobro, evo, podatke, evo, dakle, ime, prezime, adresa. Hvala lijepa. Eto, hvala vama. Hvala. I naravno, doviđenja. I dalje nas gledajte. Doviđenja. I to je to. Idemo dalje. Evo ovako, kada biste trebali nekako od ove, nazovimo 4 etape koje ste posložile knjigu, što biste nekako izdvojile? Je li vjera ono prvo što biste stavili onako u fokus? Da nema vjere, ja vjerujem da ne bi bilo ni knjige. Da nema ono u što ja vjerujem, mm-hmm. da ne pišem ono u što vjerujem, vjerujem da ne bi do ovoga ni došlo. Tako da mi je to opće, mislim, ono glavna mi je to tema i tu se osjećam sigurno. Mm-hmm. I povezala bi sad to s promocijom mojom kad je bila. Ja sam se tako osjećala divno i nekako smireno i staloženo i mislim da je to što sam ja pisala sve dio toga kroz to mm-hmm. prožeto i tu sam, evo sad bi iskoristila priliku da zahvalim da svim onima ljudima koji su bili tamo, koji su kroz svoje suze na promociji, koji su mi pokazali da ipak ih je taklo. Ako su pustili koju suzu, znači da je došlo do njihovog srca ta neka moja riječ. A ta je riječ ili iz mog života ili života mojih prijatelja ili moje rodbine ili djece ili unučadi. Eto, to mi je onako bilo nešto najljepše što bi izdvojila i što mi se dogodilo kroz ovu knjigu. A ostalo, onaj ko bude pročito, vidjet će. Vidjet će. Naravno, vaše ime kao ime zbirke pjesama, opet poveznica je Ruža. Ali kad nekako gledamo dodatno objašnjenje, zašto baš Ruža? O, pa da.
Pa evo, sad ovo je pravo pitanje i sad je to u Bjelodanoću. Ja nisam baš svoje ime jako baš volila i uvijek sam mislila, pa kako Ruža, pa kako Baba Ruža, sad mi to i pristaje. Ali prije sam mislila, pa zašto baš Baba Ruža? I tako da nije mi bilo milo. I onda sam jednom na jednim od putovanja, ja i muž smo išli, i on je stao negdje, ne znam, to je bilo negdje na Plitvicama, nešto je on izašao van iz auta, ja sam vidjela jednu veliku cvjećaru i veliki naziv Ruža i sad gledala sam to i mislim, Bože, kako se to meni ime ne sviđa, a to opće ime nije loš. Mm-hmm. I tada sam odlučila da napišem pjesmu Ruža. Mm-hmm. I napisala sam pjesmu Ruža i prihvatila sam ime Ruža. I ta je pjesma posvećena mojoj mami. O. Da zna da mi više, eto sad sam ja malo su me emocije obuzve, mm-hmm. da sam ja konačno prihvatila to svoje ime. Lijepo, vidimo da gledatelji gledaju vas, gledaju našu emisiju. Imamo dva telefonska poziva, ljudi naravno žele zbirku pjesama Ruža. Halo, dobar dan, čujemo li se? Dobar dan. Lijepi pozdrav. Zovem iz Reskovaca i željela bi knjigu. Odlično. Naravno, blizu smo Vinkovaca, možemo li doći na Vinkovačku televiziju po svoj primjerak? Ne, stara sam i bolesna. Dobro. Ništa, ostavite onda svoje podatke, nemojte odmah poklopiti slušalicu našoj režiji, svoju evo ulicu i kućni Dobro. Broj, tako da ćemo evo nekako dostaviti vam vaš primjerak zbirke Dobro, pjesama. Dobro, hvala lijepo. Eto, hvala vama na pozivu, gledajte nas i dalje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi vam pozdrav. Evo, gledam vas i ja bih isto molila jednu knjigu, ako može, jako mi se sviđa, gospođa, što... Lijepo, oh, to nam je drago. Evo, sad ima jedan problem, ja zovem iz Baranje. Oh, pa da li će to biti problem onda, ili... Ostavite, evo, svoje podatke evo, našoj režiji, pa ćemo, hvala, evo, lijepo. Izrealizirati. Hvala vama što nas gledate, naravno, gledajte nas i dalje i uživajte u zbirci pjesama. To je to. Ono što vas nekako... Moram pitati, kada kažemo ruža, mi znamo da ta ruža ima trn. Da. A ima li trn u ovoj zbirci? Pa ima. Ima onaj ko bude čitao, taj će pronaći, taj će vidjeti, taj će sebe naći, ne samo mene. Uh-huh. Jer ja kao autorica tih pjesama, normalno da sam naišla na tetu, recimo sad kad je baš trn, poslije zbirke, kad je zbirka već izašla, imala sam jedno razdoblje gdje je u stvari jedan dan je bio težak, užasno težak dan, kad su mi svi ovo kako mi je danas težak dan, ovo ono vamo tamo. Toliko mi je bio težak dan meni i javilo mi se bar jedno 5-6 osoba kojima je isto takav dan bio. I ja sam jednostavno mislila, Bože, pa ja, zašto ovo sad svi se meni tako to javljaju? Ja sam uzela i napisala sam jednu pjesmu. Težak dan. Težak dan. Pa možda ne bi bilo loše ovako da... Ova pjesma nije u zbirci, a inače je meni zanimljivo, Ruža mi je tek jučer pokazala ovu pjesmu, zanimljivo da ona piše takvu pjesmu jer ona uvijek vedra, raspoložena, uvijek je optimistična. I to naši gledatelji osjete, moramo priznati. Da, da, pozdravljam sve. Tako da, evo, ova pjesma nije u zbirci, a možemo ju pročitati. Divno. Ja ću vam ovako zahvaliti se i vi slobodno pročitajte vašu pjesmu Težak dan i evo, drago nam je, podijelili smo sva tri primjerka. Želim da vaši gledaoci uživaju u moje zbirci. Eto, lijepo. Možemo. Težak dan. Molim te, Bože, u ovom danu pokaži života ljepšu mi stranu. Sve me u grudi nekako steže, ne hvatam konce, kraj mi pobježe. Zbunjeno moje srce ti veli, odagnaj taj jal da jutro se veseli. Velika želja, no strepnja me steže. Pobjeći želim iz ove mreže. Čvorovi jaki, odvezati ih treba. Uspiješ li? Eto puta do neba. Dan se sa noću nekako zbliži. U noći smo tebi nekako bliži. Lijepo. Hvala vam puno na gostovanju i puno sreće u daljem pisanju. Hvala lijepo. A mi naravno, dragi gledatelji, idemo dalje. Donosimo priču o knjizi Starojankovačka nogometna desetljeća.
Starojankovačka nogometna desetljeća, naziv je knjige koja je nedavno ugledala svjetlo dana. Autor je Ante Knežević, a recenzent dijela Anđelko Lučić, dok je urednik uratka, među čijim se koricama nalazi 200-tinjak bogato ilustriranih stranica, Stipo Rimac. Kroz ovu knjigu je pokušana i uspjelo je se, ja mislim, prikazati povijest nogometa u starim Jankovcima, ali i šire. Naime, profesor Knežević je skupljenu građu gdje moramo prije svega istaknuti Dragu Travančića kao bivšeg nogometaša, ali i ljubitelja nogometa i žitelja ovoga mjesta koji je i osobno u svoju arhivu, ali i od mnogih ljudi i njihovih, neki su nažalost i pokojni, od njihovih obitelji skupio građu koja je bila nukleus za izdavanje ove knjige. Ante Knežević iza sebe ima već na desetke publiciranih uradaka raznih žanrova. Dakle, iskustvo neupitno, zadatak, sam priznaje, gotovo pa rutinski, no prethodilo mu je nimalo lagano prikupljanje podataka. Pa, skupljanje građe je uvijek teško, pogotovo što je nogometni klub Hašk Sokol, onda se zvao drugačije, bio u progonstvu i stari Jankovci su bili okupirani. Međutim, brojna je ova sakupljača momčad na čelu sa Dragom Travančićem i to je odrađeno vrhunski, velemajstorski. Meni je samo trebalo rutinski to obraditi jer to je meni 50. publicistički uradak, među kojima čak i režirao sam jedan dokumentarno igrani film. To je povijest nogometa, ali i života starih Jankovaca kroz mnoga desetljeća. Knjiga sadržava sportske rezultate, ali i opisuje neka ne samo sportska događanja, lijepa i manje lijepa razdoblja, poput Domovinskog rata i progonstva, kroz koje su prolazili Jankovčani i njihov Hašk Sokol. Ovo možemo reći da je i jedna ostavština za mlađe generacije, da mogu vidjeti kako je se nekad igralo, živjelo, s kakvom opremom, kakvi su rezultati bili, kakva je bila ljubav prema nogometu. Danas, nažalost, u jednom dijelu se mnoge stvari gledaju kroz komercijalni moment, pa i odnos mlađih igrača, tako da je ovo jedan presjek života, ne samo nogometnog, nego života starih Jankovaca i okolnih mjesta. Nogomet se u starim Jankovcima organizirano počeo igrati 1930. godine. Tamošnja Gatina u međuvremenu je postala kultno nogometno igralište. Zlatne godine jankovačkog nogometa su one s kraja 70. i početka 80. Kada je ovaj klub vodio poštovani trener gospodin Antun Turda iz Vinkovaca, to je, možemo reći, bio jedan i sportsko i pedagoški ozbiljniji pristup u nogometnom radu na ovim prostorima, odnosno konkretno u starim Jankovcima. Iako je klub imao varijacija, bio je vrlo, vrlo dobro plasiran u prvoj županijskoj ligi, međuopćinskoj ligi Đakovo, Županja, Vinkovci, ali evo, recimo, meni što je ostalo, mislim da je to razdoblje tih kasnijih 70. i početak 80. godina. Danas je klub iz starih Jankovaca stabilan županijski prvoligaš. U netom završenoj sezoni ostvario je plasman na drugo mjesto s bodom manje od prvaka Šokadije iz Babine Grede. Uzoran je to i dobro organiziran klub u svim segmentima. Pozivamo vas na svečanost povodom pete godišnjice Doline blagoslova, ekumenskih, pjesničkih i glazbenih susreta. Svečanost će se održati u subotu 13. lipnja 2015. godine u Velikoj dvorani Hotela Lavu Vukovaru s početkom u 18 sati. Nastupit će Lee University Symphonic Band iz SAD-a, vokalno-instrumentalni sastav Kamen Zaglavni iz Borova naselja, duet Nataša i Dolores, te drugi. Ulaz je naravno slobodan. A vi, dragi gledatelji, uživajte u vikendu koji je još malo pred nama. Naravno, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Slijedi emisija Politika i istina. Čeka vas kolega Krešimir Kartelo. Lijepi pozdrav. Thank you.
iz tebe nas poligao, niko nije kao ti. Naš Bog je moćan, naš Bog je velik, naš Bog je bogat i mnogo divan, naš Bog je moćan. Hrepata kralja moj, veličanstveno zemlju raduje, zemlju raduje. I'm Megan.